Kako to može? Ušata dunja, suncokret stoki, avion pjeva na nebu, tata veći od solitera. Kako to može? Krava velika kao kuća, ljubičica nosata, šuma kosata. Kako to? I gdje to? A kod koga to može? Pa, kod malog slikara Boža, kod njega sve to može. To može, ušata dunja, suncokret stoki, avion pjeva na nebu, tata veći od solitera. Kako to može? Krava velika kao kuća, ljubičica nosata, šuma kosata. Kako to? I gdje to? A kod koga to može? Pa, kod malo slikara Boža, koliko ligera, sve to može.